Ovo je Mejra. Ovo nije njezina kuća, niti njezino selo. Ovo je Cerna, a ona iz Gunje. Nisam došla kako treba o sebi. Još nešto ono... Tresem se. Ko vas je tu smjestio? Josip. Jukić. Kad su javili da je prvi autobus došao, mi smo odmošli kod nas u tu selu, u sportsku dvoranu. Tražili smo ko hoće doći, a smo ono govorili ko ima malu djecu da dođe. Oni su, bilo ih jer nisu htjeli ići dok se svi ne skupe i onda negdje oko 11 sati se skupili svi u gospod njih. I onaka imamo kuću i mi smo tu bile nastavljala. Ona i njezin muž. Jeste se poznavali od prije? Nismo nikad se nismo poznavali. Primili smo se kao da smo brat i sestra. I ona je nas tu dovela. Nisam ja stjela ići dok ne dođe oni tri sina. I onda kad su došli, onda smo mi svi išli. U međuvremenu su postali kumovi. Nikad im nećemo zaboraviti to što su učinili za nas, kaže Mejra. Tako se osjeća i Mirsad. On se također našao sa suprugom i dva sina među 200-tinjak ljudi koji su iz Sabirnog centra udomljeni po kućama u Cerni. Bili smo možda 2 tjedna ili možda manje u tvojoj dvorani i onda sam imao sreće da upoznam par osoba koji su mi pomogli da nađem ovu kuću koju sad živim. Sada kosi tuđu travu ispred tuđe kuće, a sjećanje na vlastito dvorište ne izlazi mu iz glave. Mirsadu jako teško pada govoriti o situaciji u kojoj se trenutačno nalazi. Pomoć dobrih ljudi vraća mu vjeru u život. To je stvar koja se ne može Cerni i Cerjanima zaboraviti nikad. Taka humanost, to se rijetko viđa. I sad se trudim s svim silama i daću sve od sebe i poslije mojeg povratka kući u Gunju, da sa tim ljudima ostanem dobrim odnosima. Zahvalna je Mirjana. Ipak emocije zbog nostalgije za izgubljenim su jače. Sjećanje se uvijek vrate. Svaka priča potakne to. Nije lako. Koliko god bilo fino, koliko ljudi su prekrasni ovdje, ali koliko god bilo fino, nama je opet naše najdraže. Postalo strahota. Mi smo gore na balkonu gledali kako nosi namještaj, bale sa sjenom, drva, kante za smeće, sve što je bilo na putu, ovdje sve. Možda nakon sat vremena već počeli čamci za spašavanje. Ne možeš da vjeruješ, to je. To je nešto što se niko nije nadao. Mi kad smo čuli da je puko nasip, svako je očekivao veliku količinu vode, ali ne toliko. Mi smo svi mislili to će se razliti svakdje pomalo i to je to. Mi smo stajali kao hipnotisani. To je nešto neviđeno. To nosi prikolice, to nosi cijele šupe, to je nešto što ne može da zamisli čovjek sebi u glavi. Dodatni šok uslijedio je pri prvom povratku u selo. Svega što je nekad bilo, više nema. Kada neki dan gledao kad bager tovari u kamionu u moje stvari. Za svaku tu stvar smo mi osjetili svi. Morali se odreći puno čega da bi mogli kupiti nešto na bar. I dođe čovjek samo ono kupi i baca. Ajde ćemo polako. U 17:30 i u 8:15 svako jutro ispred hostela Borovo u Vukovaru kreću autobusi za Gunju. Nakon još jedne noći u izbjeglištvu, dan će provesti čisteći svoje kuće. U Gunju redovito dolazi čistiti i Fadil, Mejrin sin. Danas je došla i Mejra s njim. Tu su bile dvije spavače sobe, kompletne. Tu je bila kuhinja s dnevnim boravkom. Sve je to uništeno. Mi smo to uspjeli oprat. 3 dana smo prali ove dvije kuće i susjedima. Agregatima, vapovima. Nismo mogli čekati vatrogasce i sve. Jer tu ima 10 dana kako smo mi to oprali. Sami vidite kako se to poprilično dobro suši. Sam je svoju kuću sredio i njegov susjed Zvonko.
stolarija sva uništena. Evo ja sam to sad počeo malo radi kako je ministrica rekla. Dokle je voda bila, ja sam to počeo krvati. E sad ćemo vidjeti, to sam samo za primjer. Napravili su sve što su mogli sami i sad čekaju donaciju države kako bi mogli nastaviti s obnovom. Da čekaju da im dođu pomoći zaposleni u javnim radovima, načekali bi se, kažu. Samir je i sam zaposlen u javnim radovima. Način na koji funkcioniraju, tvrdi, nije u redu. Nemoj me slat gazdama, šaljimo invalidima, penzionerima. I puno je starih ljudi što su jadni sami. Ti mene pošalješ kod čovjeka koji je sposobni, ima 3-4 sina, i oni izbacaju sebe, a ja ću otići kod onog invalida. On mene pošeli prvo kod toga i onda ovaj kad stigne na red. Ovdje u našem selu sve što pričaju, to je samo maska. Ovdje radi ko šta hoće, ko šta želi ovdje radi. Politički nastrojeni, kumovi, tatice, mamice, sinovi, da ne nabrajam više. Znači ja imam kuma, moj kum rješaje stvari. Ja imam taticu, moj tata rješaje stvari. Ja ne znam dokle to, kakva je to demokratija? U demokratiji smo svi isti. Trebali bi biti bar. Sam na sebe oslanja se i Mirsad. Žena mu je otišla raditi u Njemačku, stari sin u Švicarsku. Mlađi ne smije u selo, takva su pravila. Mirsad kaže sam ću, pomalo, nije mi teško. Jedina stvar koju je spasio je jedna slika djece. To ga je posebno razveselilo. To su nas trojice, ja i dva sina. Ja sam zasadio 3 žalostne vrbe. I igrom slučaja one su preživile. Pa se nadam opet da ćemo mi ostati svi dobro i zdravo i da ćemo se pod ovim grožom ponovo naći. Vjerojatno nema čovjeka u Gunji koji ne dijeli Mirsadove snove i želje, samo da se svi što prije vrate. Dok to ne bude moguće, u mjesnoj džamiji organizirana je pučka kuhinja za sve koji se zateknu u selu. Ovdje se ljudi svaki dan prijavljuju koliko obroka žele sljedeći dan da podignu. Tako jeste, da bi otprilike se znalo sljedeći dan koliko obroka treba da se pripremi, da ne bi se desila situacija od ponedjeljka da netko ostane bez obroka. Popravljamo sve što možemo u hodu, kažu nam. Kako je u tijeku Ramazan, svi koji poste mogu doći na večeru i za 8 sati, a tko želi može i hranu ponijeti kući. Kod kuće sam u potrogu svoj. Imamo jedan kauč, ja nju spavamo. Djeca tako sad danas budu tu, ta, malo u Brčkom, malo tam, malo vam i tak snalaze se jadni. Sve pare koje zaradi suprug potrošimo na gorivo. Tako da to nije rješenje. Ljudi će se početi vraćati u potkrovlja, u prazne šupe, u bilo gdje samo da budu bliže domovima. U potkrovlju koje je ostalo suho, večeras će ostati i Fadil i Mejra. Oni manje sretni kojima nije ostalo niti suho potkrovlje, poput izbjeglica, vraćaju se u hostel Borovo u Vukovaru. 9 člana obitelj smještena je u 3 sobe, no djevojčice su navikle na dvorište, na prirodu, na slobodu. Šta vam najviše hvala? Kuća. Kuća i životin. Cuk. Tu imam bebu, eto, malo mu pravim da jede i tako. Uh-huh. Nema ništa. A kak si zadovoljni? Kako vam je to? Pa dobro, ali Gunja je Gunja. Tako. Bila mi muž, on ide čisto. Evo, tu je došao. Sad se posla iz Gunje. Kao i većina ostalih u hostelu, Imelisa je tužna. Ovo je tužno mjesto. Mjesto na kojem nitko ne želi biti, ali nema izbora. Stariji čekaju, zabrinuti, krate vrijeme gledajući televiziju, čekajući vijesti o obnovi svojih kuća. Jedva čekam da se vratim za nekoliko dana. Imamo već vodu puštenu. Dok bude i struja, ja imam kuću, nije na kat, nego ima gore ovaj. Potkrovlje. Da. Marijan je sam, supruga je kod djece koja su daleko. U njegovim godinama svaka pomoć je dobrodošla. Nije lako, meni 80 godina, 81 godina. A dobro, ja sam još nekako je kondicija, ali godine su svoje. Nije jednostavno to. Jutro sam morao intervenca kod načelnika. Nije to prema dogovoru određeno da mi dođe ekipa neka da to urade, da mi pomogu u stvari, da ja neke stvari radim.
izvršio sam pripreme, izvršio sam sve što treba. Oni mlađi odlaze svakodnevno u Gunju čistiti i nadaju se da je dan kad se ovdje više neće vratiti blizu. Uvijek može biti bolje, ali kad nema drugog izlaza, ovo je sad trenutno taj izlaz koji moramo prihvatiti svi i kojeg se moramo svi držati. Borovo je zamjenski dom ovim ljudima već gotovo mjesec dana. Svi oni koji nisu smješteni po kućama, završili su ovdje. Tko god može, svakodnevno odlazi u selo raditi na svojoj kući. Svi nestrpljivo iščekuju obavijest vlade o datumu isplate financijske pomoći kako bi mogli početi obnavljati kuće. Sve što su dosad primili ljudi iz poplavljenih područja je 200 kuna po osobi od Crvenog križa. To nije dovoljno za život, nije dovoljno za ništa. Gunjani su bili uglavnom dobrostojeći i vrijedni seljaci. Svjesni su da ono što su imali neće dobiti natrag, ali ono što moraju dobiti što prije jest prilika. Zapećemo sami, kažu, samo da nam država omogući da imamo otkud početi.